Sarajevo. Na jednoj strani veleposlanstvo Slovenije, a na drugoj prosvjed skupine muškaraca organizacije Vjera, narod, država i uzvici. Slovenskog veleposlanstva u Sarajevu me podsjetio na prosvjed Mevlida Jašarevića od prije nekoliko godina, kad je on prosvjednim mecima prosvjedno rafalao iz prosvjednog kalašnjikova po veleposlanstvu Sjedinjenih Američkih Država. Jedino što je falilo za potpuni okus radikalizma prilikom prosvjeda ispred slovenskog veleposlanstva bilo je oružje. Nevjerojatno je da bilo tko u današnja vremena ide prosvjedovati s vjerskim pokličima i pozivima na rat pred veleposlanstvo jedne države. Pitam se kako bi to izgledao jedan dan medijske stvarnosti u Bosni i Hercegovini, ali i političke, da su Hrvati recimo došli ispred veleposlanstva neke od islamskih zemalja i uzvikivali slava tebi Kriste. To je naravno nezamislivo, ali u Bosni i Hercegovini imamo narode koji još nisu dostigli razinu političke pismenosti, pa ni civilizacijske pismenosti, kako bi mogli očito razumjeti takve stvari. I to narod čiji se politički predstavnici zalažu za uređenje Bosne i Hercegovine po građanskom principu. Sad se ja pitam, je li ovo očiti prikaz te građanske države kakva se zagovara u Sarajevu, kakva se nama kao Hrvatima nameće i drugome narodu, dakle srpskome. Dakle, ja ih pitam, je li to ta građanska država kako oni nama nameću i treba li ona tako izgledati? Možemo li mi očekivati prosvjed toga tipa i u buduće? Jesu li to službeni stavovi Sarajeva, ljudi koji podržavaju ovakve skupove? A riječ je o skupu prešućenom u većini sarajevskih medija, nenajavljenom i skupu održanom bez policijskog nadzora. U središtu glavnog grada ispred slovenskog veleposlanstva uz zastave Republike BiH i zastave s islamskim simbolima, uz uzvike Bosna Bosna te Tekbir i Allahu Ekber, prosvjedovali su zbog navodnog non-papera, dokumenta kojeg nitko nije vidio i u kojem se navodno govori o mogućnosti raspada BiH. Ekstremizam je osudio i slovenski premijer Janez Janša. Cilj je bio bošnjačkih političara prikazati sebe kao žrtvu jednoga apsolutno nepostojećeg non-papera kojemu niko nije, dakle, potvrdio postojanost. Dakle, na koncu ta bošnjačka politička elita ispada kao žrtva u svemu ovome, jer navodno je to kao Hrvati, Slovenci i ostali nacionalisti sa zapada traže raspate Bosne i Hercegovine, kao mi smo sada žrtva, mi se trebamo braniti. Došli su prosto pred jednu slovensku ambasadu koja apsolutno nema nikakve veze s tim non-paperom. Dalje većina ljudi ne shvaća kako je takozvani non-paper o kojem se govori i u kojem se planira takozvana podjela Bosne i Hercegovine dijelo upravo bošnjačkih paraintelektualaca, odnosno kvaziintelektualaca, koji pokušavaju tako navući bijes na Hrvate i druge pripadnike nekih europskih naroda kako bi ojačali svoju poziciju. To se najviše vidi po tome što na karti koja je takozvano predložena fale upravo dijelovi koji su Hrvatima najvažniji, tako da taj prijedlog sigurno nisu radili Hrvati, niti oni koji su skloni Hrvatima. Također mislim kako nije nimalo mudro ni taktički za bošnjački narod da se Bošnjaci svađaju sa Slovencima i Slovenijom, zato jer je Slovenija jedna ogromna, jedna velika zemlja, pogotovo u odnosu na ono što će ostati kao bošnjački dio kad se Bosna i Hercegovina upravo zbog ovakvih stvari ispada, raspadne. Inače, skup je održan na dan takozvane Armije Republike Bosne i Hercegovine.